završimo, idemo dati još jedan krug slavljenja. Ajmo, ja pjesam. Naša večerašnja tema, ne znam jeste li primijetili, ali naše teme nisu više različitih tema, nego imamo samo jednu temu, cijeli ovaj čuvar brata svoga. Znači, imamo je u dijelovima, mi gradimo jednu te istu priču, nekad ljudi kažu, ah, nije sada lako govoriti nakon Olivera i Mike. Ja bih rekao upravo suprotno, meni je jako lako govoriti nakon Olivera i Mike. Zašto? Zato što ja sad samo gradim na temelju onoga što su oni već govorili i zato što mi propovjedamo jednu te istu poruku, a ta poruka je da je jubilej ne bio, ne će biti, nego jubilej je sada. Amen. Tako da je naša večerašnja poruka demonstracija jubileja. To jest, jesi čito na Drini Čuprija, da čito hodo. Ok, znači idemo večeras primiti sve što jubilej ima za vjernike. Može? Ok. Kratko nastavljam na ono što je Mika govorio jutros. Riječ jubilej je hebrejskog podrijetla. Jobal znači ništa drugo nego truba. Znači, kad bi oni rekli jubilej, oni bi rekli truba. Kad imamo trubu? Ono? Dobro. I to ne baš šofar, jer za šofar imaju svoju riječ koja je šofar, nego jobel ili truba. Ta se riječ nekad koristila i za rog i za trubu, ali vidimo u Starom Zavjetu da su oni imali posebne prilike gdje su osim ovih rogova koje mi pušemo imali dvije srebrne trube koje su trebali trubiti. To su bili posebni događaji. I ovo je vrijeme srebrnih truba. Između ostalog, ono što bih vam htio reći je da razmislite o tome kome je jubilej došao. Znači, jubilej nije došao narodu kao što su Srbi, Hrvati, Talijani, Francuzi, Koreanci, nego jubilej je došao narodu u kojem su apsolutno svi pripadnici tvog naroda bili bez baštine. Svi pripadnici tog naroda su bili robovi, osim Mojsija. Znači, 600.000 ratnika vam je otprilike 3 milijuna naroda. Znači, 3 milijuna ljudi, robova, sa mentalitetom roba. Kaže da kad im je Mojsije pokušao govoriti da će ih Bog izbaviti, veli, nisu ga mogli razumjeti jer su njihovi umovi bili pomućeni od teškoga robstva. Znači, nisu imali s čim povjerovati. I tako im je bilo gadno 400 godina. I ništa ne znači što je njihov praotac Abraham bio princ, što je bio Božji nevjerojatni čovjek. Kada je došla istina o jubileju, ta istina je došla narodu kod kojeg nitko nije imao ni kvadrat zemljišta. Ni sami nisu bili svoje vlasništvo, nego su bili vlasništvo Egipćana. Svi su bili dužni do grla, to jest sebe. I njima dolazi jubilej. Drugim riječima, ima nade, jel' tako? Mi se nalazimo u puno boljoj situaciji. Sljedeća stvar, prije nego što čitamo ovo, je da koliko je povijesno poznato iz biblijskih i izvan biblijskih izvora, Izraelci nikada u svojoj povijesti nisu održali ni jedan jubilej kako treba. Ako čitate tamo kod proroka, vidjet ćete da je neki kralj rekao, ajde da svi pustimo svoje robove, pa su velikaši, plemeniti ljudi, rekli, pa može, pa su se onda pokajali, pa su vratili robove. Znači, nikada u svojoj povijesti se jubilej nije dogodio. On je bio lijepo zamišljen, ali nikada realiziran. To je tužna priča o jubileju Starog Zavjeta. I vraćamo se na samo jedan tekst koji propovjedamo kroz cijeli ovu konferenciju, koja se nije uopće konferencija, nego šta je ovo, kako se ovo zove? Okupljanje, braće. Ok. Znači, čitamo proglas jubileja. Manifest jubileja. I opet ista stvar. Ja ću ga pročitat i onda krećemo klicati, slaviti i veseliti se zbog toga. Može? Evo, dopustite da ga... U stvari, čitajte ga sam. Duh Gospodin na meni je, jer me je pomazao. On
masima, da proglasimo oslobođenje zarobljenicima, vid slijepima, da na slobodu pustim potlačene, proglasim godinu milosti Gospodnje. Amen! Pobjeda! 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 Slava Isusu! Znači ovdje inače u ovom izvornom tekstu ide zarez i onda ide i dan odmazde Boga našega. I taj tekst namjerno nije ovdje jer taj tekst još nije došao. Jer godina milosti Gospodnje od nazaretskog proglasa u sinagogi u kojoj je odrastao Ješua Ben Josef do danas nije prestala. Znači ta godina još uvijek traje. I odmah ću ti reći, ako si došao na ovaj događaj i čudiš se šta se ovdje događa, nisi još predao svoj život Bogu, nema boljeg mjesta, nema boljeg vremena i nema bolje prilike da jednom zauvijek potpuno predaš svoj život Bogu. I imat ćeš priliku za to. Što je svrha jubileja? Proslava novog početka. Koliko puta je mogla osoba u Starom Zavjetu doživjeti jubilej? Najčešće samo jednom u životu. To znači otprilike ovako. Ako si imao, kad je bio prvi jubilej, 10 godina. I stari ti je gadno zabrljao. Prokockao, propio i tako dalje. I ti si, rasteš u siromaštvu. Dogodi se jubilej i ti se vraćaš na početne postavke. A kad imaš, i onda imaš 50 godina da ti isto sve prokockaš, propiješ i tako dalje, da bi u 60. ti se sve vratilo. Jel to ima smisla? Pa to nema nikakvog smisla. To nije tako dobro kao što to zvuči. Znači, to je dobro samo zbog milosti, ali užasno je glupo 50 godina živjeti kao rob da bi onda bio oslobođen. Naš poziv je da već sada, zauvijek budemo slobodni ljudi koji proglašavamo kraljevstvo Božje, a ne da čekamo svakih 50 godina da nam neko da još jednu šansu. Amen. Znači, izlazi iz svog zatvora, čovječe. Sljedeća stvar koju hoću reći. Oliver vam je pričao onu propovijed koju uvijek istu propovijedam. Tako vam ja isto, uglavnom propovijedam jednu te istu propovijed cijeli život. Da će biti večeras. Vidjet ćete koja je. Prepoznat ćete je. Koja god bila tema na ČBS, ja uvijek istu imam. Uvijek istu. Vidjet ćete. Evo, provjerite, vidjet ćete da su bitni elementi uvijek isti. Jer imam samo jednu propovijed. I vidjet ćete kako se zove. Ali, pričamo sad kao ljudi koji smo nekakvi veterani ovog čuvara, brata svoga, kao neko ko 30 godina služi Bogu, koji ima nekakva iskustva, napravio svojih budaleština, ispromašivao se, izgnjavio ljude, izgnjavio sebe, ovako onako, do nekud smo došli. I htio bih vam reći ovo, postoji samo jedna velika tajna vjera. A to je ravnoteža između onoga što je da bi se događala Božja djela, da bi se događale one fenomenalne stvari. Šta je Božji dio i šta je čovjekov dio? I sva teološka prepucavanja kroz 2000 godina se svode na to da jedni ljudi vole naglašavati kako sve će dragi Bog učiniti. I mi ne možemo ništa, mi smo potpuno nesposobni, mi ne možemo ni vjerovati ni ništa i onda kad mi dođemo do kraja svojih snaga, onda će sve napraviti Bog i Bogu sva slava i tako dalje, a mi vjerovali, ne vjerovali, isto nam je na kraju će to biti, samo trebamo prihvatiti to kao jedna krajnost i druga krajnost da sve ovisi o našoj vjeri, o našim molitvama, o našim postojima, o našem trudu, o svemu tome, jer bez toga Bog jadan ne može ništa učiniti, jer ove vezane su mu ruke i onda mi moramo sve to napraviti kako bi on nešto učinio i eto mi ćemo se zato, šta to rađa? Jedno rađa slabe, nemoćne, jadne, bjedne, poražene kršćane, drugo rađa arogantne, bahate kršćane koji misle da je sve do njih i tako dalje, a istina gdje se nalazi kao i uvijek u stereo istini Biblije, gdje su jedna i druga strana istinite. Da, zaista sve ovisi o Bogu i sve, znači samo su dvije osobe koje postoje u svemiru kojima je sve moguće. Prva, Bogu je sve moguće. I sve je moguće onome koji vjeruje. I jedno i drugo piše u Bibliji. Ne piše samo jedno u Bibliji.
U Bibliji piše jedno i drugo. Ja bih sada probao, daću vam jednu usporedbu, ali imamo problem sa usporedbama. Ako slušate usporedbe kao teolozi, teolog nalazi problem u svakoj usporedbi, jer usporedba nije cjelovita i nije točna. Ni Isusove usporedbe, da današnji teolozi uzmu Isusove usporedbe, ne bi valjalo. Zašto oni bi uzeli, evo ja sam stavio par primjera. Recimo, usporedba o sijaču, teolog je ovako čita. 25% sjemena mora donositi rod. Iako to nije tako, znači ne valja. To znači svaki četvrti čovjek kojem ti svjedočiš ili propovjedaš se mora obratiti. Zašto? Jer postoje samo 4 vrste tla, a 25% ljudi se mora. Tako teolog razmišlja. A to nije poruka. Poruka je samo pokušaj da nam se kaže da različiti ljudi različito reagiraju na istu riječ. Usporedba o radnicima posljednjeg sata. Teolog je ovako tumači. Ako će biti dosljedan, recimo, rekao bi Isuse, ne valja ti ova usporedba, jer ispada da ovi koji su radili, koji su se pogodili za denar, oni su zaslužili dijelima spasenje, a ovi radnici posljednjeg sata, oni po milosti. Je li istina? Jel se dogovorio s njima po denar? Znači, oni su radili i zaradili koliko im je rekao. Znači, oni su zaslužili spasenje dijelima i teolog bi rekao, Isuse, ne valja tvoja usporedba. Jer oni teolog ne može slušati šta on govori kroz usporedbu. A usporedba ima samo pokušaj da ti jedan segment, jedno malo svjetlo kraljevstva Božje, jer kraljevstvo je Božje kao, i ti kažeš kraljevstvo Božje kao kvasac. Ne, ne smiješ reći da je kao kvasac, jer kvasac je grijeh. Ne valja ti Isuse ni ta usporedba. I tako dalje. Tako neće valjati ni ova moja, ali ja ću vam je svejedno dati. Znači, ja imam jednu medicinsku usporedbu. Ti i tvoja žena otišli ste na godišnji odmor. I otišli ste, dajte mi neki daleki otok. Pala Gruža. Ma nećemo Madagaskar. Ma nikakvi Karibi. Lastovo, Pala Gruža može, evo, tako. Lastovo, evo. Ti i tvoja žena ste otišli u Lastovo na godišnji odmor. Imaš ove godine samo 7 dana. Došli ste na godišnji odmor. Drugi dan godišnjeg odmora. Rasturate zub. Tutnji ti glava. Upalio se. Boli. Ti se moliš Bogu, boli i dalje. Trebalo i prat zube nekad. Znači, boli i dalje. Ti kažeš svojoj ženi, žena položi ruku na tebe, boli i dalje. Šta ćemo sad? Pazi, odeš na večeru, boli zub, tutnja, ne valja. Oš se ljubit sa svojom ženom, boli zub, tutnja, ne valja. Oš se kupat, boli zub, tutnja, ne valja. Sve ti kvari. Istina. Ti i tvoja žena na plaži, dijete vam se igra, upozna s nekim drugim djetetom, di si ti, ti si Janes, ha, i vi ste na, s čim se vi bavite, zubar. Stani. Evo ga zubar. Mene cijelo vrijeme boli zub, šta da radim? On tamo kod kolegice, rapa, tapa, tap, otvori ti plombu i stavi lijek. Prestalo boliti, moraš poslije popravljati, ali možeš imati godišnji. Ko je zaslužan? Je li zaslužan Bog? Je li zaslužan zubar? Je li zaslužan lijek? Ili je zaslužan ti? Ajmo polako. Zašto mi treba ova usporedba? Zato da bi mi večeras odpakirali darove i da bi svi primili ono što nam je Bog pripremio. Moramo razumjeti šta će učiniti Bog, šta će učiniti ja, šta ćeš učiniti ti i šta će učiniti istina. Ako ti očekuješ da istina učini ono što ti trebaš ili da Bog učini ono što ti trebaš, ne možeš ništa primiti. Ako očekuješ da ćeš primiti samo na temelju toga šta ćeš ti učiniti, nećeš ništa primiti. Ja pojednostavljam, vidite kako već ne valja moja usporedba, jel tako? Jel imate već problem s mojom usporedbom? E, a sad će on to pokušati ovaj. To je usporedba, ej, usporedba, samo usporedba. Nemoj se uzrujavati. To nije teologija, nije treća Korinčanima, ništa. Usporedba, usporedba, samo obična usporedba. Ok, zaslužan je Bog jer je svojom providnošću na Lastovu dao da zubar Janez se kupa kraj tebe i da ti popravi zub. Jel istina? Slava Bogu. Zaslužan je zubar Janez, jer se cijeli život školovao, on je zubar i zna šta treba i zna koji lijek treba staviti. Hvala Bogu za Janeza i dragi Janez, hvala ti. Hvala ti Janez. Da nije bilo tebe, ne bi me prestao boliti zub.
zaslužen je lijek, u našoj usporedbi lijek je istina. A istina će te osloboditi. I za svaku vrstu tvoje zarobljenosti i tvog problema postoji odgovarajuća istina u Božjoj riječi. I samo ju treba otpakirati, aktivirati u tvoj život i ti ćeš biti slobodan. Jel me razumijete? Neko je spominjao ovdje, ne da mi se više o tome pričalo, ali samo kao primjer. Neko mi je spominjao pušenje. Kod nas u zajednici, kad smo se obratili, svi prestali pušiti. Zašto? Jer smo to očekivali. Ja sam čuo da kad neko dođe u reto, svi prestanu pušiti. Sve ih Bog oslobodi odmah, prvi dan. Prvi dan ih oslobodi. Pa kako je moguće da ih oslobodi prvi dan? Pa lijepo, oni im kažu, ovdje nema pušenja. I ovaj čovjek koji je došao u reto, on povjeruje da nema pušenja i isti tren je slobodan. Ali nije slobodan od gluposti, nije slobodan od svojih koncepata, nije slobodan od tisuću drugih stvari koje su važnije od pušenja. Ali hoću vam reći da to opravdavanje, ali ja sam probao, ali ne mogu, mene muči, to ti nije istina. Istina ti je da koga sin oslobodi, on je uistinu potpuno slobodan čovjek. Samo to možda ne vjeruješ za svako područje tvog života. I vraćamo se, dakle, lijek je pomogao, jel hvala Bogu za lijek. Istinu, istina je lijek za sve naše probleme. Znači, ako poznajemo Božje, otkrivenje Božje riječi, lijek će doći u svako područje našeg života. I četvrta stvar, ko je zaslužan za to? Pa jel mogao ovaj čovjek reći, ali ja se bojim zubara, nemoj mi bušiti. Ne bi ja taj lijek. Jel mogu? I boli te tijeli tjedan i ti kažeš, pa šta ću, molio sam se Bogu, ali me nije ozdravio. Mujo, poslao sam ti helikoptere i to ti je to. Udavio se mujo, jel? Znači, imaš i, ulogu ima, glasnik, propovjednik Božje riječi. Znači, da bi vi primili to što trebate primiti, ja sam vam jako bitan u tom. Ne ja kao ja, nego onaj koji poslužuje Božju riječ. Jer ako nejasno govori, ako iskrivljava, onda on skreće pozornost, smeta, priča neke stvari koje nisu sad bitne. I smeta da Bog napravi svoje. Jako je važno koju istinu trebaš čuti. Jer ona je lijek. Ali jako je važno i da ti vjeruješ. Kaže, Isus nije mogao učiniti ništa u svom mjestu jer nisu ljudi vjerovali. Kaže svojim učenicima, to se sad odnosi na glasnike, veli, vi niste mogli istirati tog demona jer niste vjerovali. Nedostajalo vam je vjere. Zbog vaše nevjere niste to mogli. Vidimo da je jako važno da čovjek koji nešto prima od Boga ima vjeru. I da ne kompliciramo. Vjera je očekivanje da će se dogoditi upravo to što istina govori. Ništa drugo. Ništa drugo. Znači, ako ti sad kažeš, znaš, to pali, ali ne za mene. Gotovo. Ti zatvoriš vrata i prozore. Bolje ti otvori. Pa budi naivan, budi blekast, budi ovako, pa stoti put, pa nema veze. Nikad ne znaš kad će istina doći i osloboditi. Tako da evo, ja vas molim, ajde, otvorite širom svoja srca, svoje umove, svoju pamet, ajmo uzeti sve što nam Bog ima za dat na ovom kamenu. Jubilej nam donosi 4 stvari. 1. Otvaranje očiju. Imamo otvaranje očiju onog koji još nije spašen. Kaže da im otvoriš oči, da se obrate od tame k svjetlu, od Sotonine vlasti k Bogu. I da mogu ući u baštinu među posvećenima. Ok? To je otvaranje očiju. Ako ti se ne otvore očiju, ti ne možeš biti spašen. Samo onaj koji vidi kraljevstvo Bože može ući u njega. Ok? Druga stvar je otkrivenje, otvaranje očiju za baštinu novozavjetnu našu koju nam je Isus donio kroz jubilej. Ok? Otvaranje očiju. Prva stvar. Druga stvar. Oslobađanje zarobljenika. Od čega? Od zlih navika, od različitih ovisnosti, od demonske potlačenosti, od raznih boleština, od krivnje, od osuda, od strahova. Znači, kad možeš biti oslobođen od toga? Večeras. Znači, ne neki jubilej na nebu. Ne, ali to je slika. Nema nikakva slika. Sve je sad i ovdje. Znači, godina milosti Gospodnje nije nekad će biti, nego je sad. Ali ako je ti ne vjeruješ da je ona sad, a ti čekaš da se dogodi nešto, evo, reću vam jednu koincidenciju. Išao sam provjeriti danas kad pada u židovskom kalendaru jubilej koji je najbliži nama. I postoje otprilike neka 3 škole koje tumače kalendare židovske i kad bi padala ta jubilejska godina, to je 50. godina.
I u svakom slučaju, znate kad pada? Ove godine. Znači, prema jednima smo već u jubilejskoj godini i završava na Rosh Hashanah, to jest novu godinu, na trube, koje budu obično u 9. mjesecu 2024. U drugom će početi 2024. Znači, opet u 24. se to događa, a završit će u jesen 2025. Otprilike svi se podudaraju, neki računaju od izlaska iz Egipta, za koji se svi slažu da je 1447 prije naše ere. Drugi računaju od pada Jeruzalema i onda vezano u 114. godine, gdje vidimo da je bio jubilej jer su se otpuštali robovi, pa je bio drugi jubilej, to je druga sedmica, da vas sad ne davim s tim. Uglavnom, svi vam se slažu da otprilike to je ova godina u kojoj se nalazimo. Zašto ja to govorim i zašto nam je to važno? Ni zašto. Evo, svi koji ste se nahajpali da ću sad reći, a onda sljedeće godine je sudnji dan, neću to reći, i to nam uopće nije važno. Zašto? Jer mi ne brojimo godine, nego je nama jubilej sad. I po židovskom, i po arapskom, i po kineskom kalendaru nama je jubilej sad. Ali je zgodno znati da, eto, bez da smo se konzultirali sa rabinima, da smo organizirali ČBS sa temom jubilej, i da ćemo sljedeće godine u 6. mjesecu imati festival u godini koja je godina jubileja. Aleluja. Aleluja. Treća stvar koja je jako važna za muškarce je da jubilej predstavlja radosnu vijest siromasima. To jest, ljudi kada su bez para, im je teško u životu. Je li to istina? Ljudi kada su u dugovima, kada su u teškoj muci oko rada, kada su u prevelikim brigama, muškarce to smara, ubija, guši, davi. I kad je Isus došao i rekao, ja proglašavam radosnu vijest siromasima, onda ne samo siromasi u duhu. Siromasi, vaše je kraljestvo, a ja u vama bogataši, jer već imate svoju utjehu koje su pare. Jer ćete si kupiti biftek, i otićete na večeru i platit ćete si godišnji i to vam je sva utjeha. Dakle, Isus je razveselio siromašne ljude i time nam je dao nešto što može pomoći i u našem imovinskom stanju. O tome malo kasnije. Šta želim reći? Da li želim reći da svaki kršćanin treba biti bogataš? Ne. Znači, mislim da nije, niti će ikada biti. Ali da li Bog želi svakom čovjeku pojedinačno, u njegovom stanju gdje on bio, pomoći da on napreduje i da ima uvijek u svemu svega dovoljno i još za koje mu drago dobro djelo koje Bogu treba, kao što je jučer rekao Oliver. A ako ne treba, onda nema za to. I četvrta stvar je oproštenje dugova u svim smjerovima. Znači, tebi se opraštaju dugovi, ti opraštaš dugove, poništavaš dužnike, oslobađaš od dužničkog ropstva onoga ko te je povrijedio i daješ slobodu sebi i drugima. Jer je Bog proglasio tu slobodu. To nam je jubilej Novog Zavjeta. Malo o otvaranju očiju. Neka Bog gospodina našega Isusa Krista, Otac slave, dao vam duha mudrosti i otkrivenja, kojim ćete ga spoznat. Prosvjetlio vam oči srca da upoznate koje li nade u pozivu njegovu, koje li bogate slave u baštini njegove među svetima i koliko je izvanredno velika njegova moć u nama koji vjerujemo. Ona odgovara djelotvornosti, sile i snage njegove koju na djelu pokazao Kristu kad ga je uskrisio od mrtvih i posijao sebi s desna na nebesima za svake vlasti poglavarstva. Amen. Znači, šta nam ovdje kaže? Moli se za nas, da nam se otvore oči, da možemo vidjeti neke stvari. Aleluja. Jer ih inače ne vidimo, bez duha mudrosti i otkrivenja Svetog Duha, mi ne vidimo ove stvari. A to su, da vidimo kako je fenomenalno nasljedstvo koje nam je On ostavio. To nije samo da ideš u crkvu i da se moliš Bogu i da su ti oprošteni grijesi, da čitaš Bibliju, stisneš zube i izdržiš do kraja. Naša baština je puno više od toga. Naša baština je prije svega da smo mi koji nismo bili narod, mi koji smo bili kao što su oni bili robovi u Egiptu, mi smo postali sinovi Božji, prijestolonasljednici Božji.
prinčevi, kraljevići, sinovi Boži, puni dostojanstva, autoriteta, sile i moći Božje. I ta sila i moć Božja u nama odgovara onoj sili i moći koju je Bog pokazao kada je Isusa Krista razapetog, zgaženog, smrskanog, ranjenog, probijenog, smlavljenog, digao iz groba i uskrisio od mrtvih. I onda ga od tog leša učinio kraljem kraljeva i gospodarem gospodara iznad svega što postoji na nebu i na zemlji i pod zemljom, da svako koljeno se sakne pred njim, da svaki jezik prizna gospodar je Isus Hrist. To je jubilej. Znači, naše nasljedstvo, kaže psalmist ovako, na divnu zemlju padoše mi konopi, vrlo mi je mila moja baština, moje nasljedstvo, sviđa mi se. Sviđa mi se ono što mi je moj otac ostavio. Kratka priča. U mojoj obitelji, moja obitelj prezime je Avdagić. Imali smo prije dva prezimena, Avdagić, Dauće, Hajić. Moji su iz potate iz Bosanskog Novog. I prije Drugog svjetskog rata, moj djed i njegov brat su pokrenuli tvornicu. Znači, čovjek je iz Bosanskog Novog otišao u grad, završio fakultet, vratio se natrag i otvorili su tvornicu u ono vrijeme. Tvornicu. Fabriku. Ok. Kad je došla 1945. Bilo je, on je, moj djed je bio pametan čovjek i on je poklonio narodnoj vlasti. Ne samo tvornicu, nego je poklonio i zemlju i sve je poklonio i skinuo jedno prezime da ne bude kulak. Jer bi ga streljao. I tako se ta obitelj od jako bogate, znači radi ilustracije, vi stariji znate, sve rijeke teku od izvora prema ušću, samo Sana teče prema vama. Znači, to je tvornica koja je u vrijeme Jugoslavije imala 4000 radnika. 4000 radnika. Ja ne kažem da bi moja obitelj imala tvornicu sa 4000 radnika, ali možda i bi. Znači, da nije bilo tako društveno uređenje, možda bi i oni to doveli do toga. Oni su odmah djeda imenovali prvim direktorom jer niko nije znao ni upravljati tim ovoga strojevima i tako dalje. To je bila pletiona, to je zapošljavalo se žene, to je bilo jako puno nekretnina, zemljišta. Bio sam nedavno tamo, sad je na stečaju to nekakav tajkun kupio i on sad to preprodao je nešto za Konzum, ovo ono, nema veze, da kratim priču. Uglavnom, kad moj otac ide kao najmlađa zadnja rupa na svirali osmo dijete, kad on ide na studij, on nema ništa. Nula bodova. Ima kofer s remenom zakopčan koji mu se na kolodvoru rasuo i još se izbrukao. Mali Bosanac došao u Zagreb na studij. Prosule mu se stvari. Zaposlio se dok je studirao. Zaposlio se kao dostavljač. Ono poštu donese vamo, odnese uzorak tamo. To je tako je počeo raditi. I tako i njegova braća i sestra. Uglavnom, kroz niti 50 godina se dogodilo to da je on malo po malo postao inženjer, završio fakultet, postao direktor te firme, postao većinski vlasnik, otkupio 53% toga. Mi smo na kraju kao obitelj otkupili u 7 godina po dio od jednoga, po drugog, po drugog i otkupili firmu koja je onda imala u gradu Zagrebu, u Preradovićevoj ulici, u centru, 2 kata, 300 kvadrata nekretninu, laboratoriji, drugu nekretninu i tako dalje. Znači, on je ono Alija Sirotanović bio kad je došao. Ovo se dogodilo. Njegov brat, jedan u Rijeci, šef laboratorija. Drugi brat, kirurg, liječnik, otorinolaringolog, specijalist, bio upravitelj bolnice Sveti Duh u Zagrebu, iako je došao za vrijeme rata iz Bihaća. Sestra, direktorica botaničkog parka u Zagrebu, završila agronomiju. I tako dalje, sada on je brat. Unuci, ja sad gledam, jedan bratić je kirurg za srce. Živi tamo u Crikvenici i radi u Opatijskoj bolnici. Drugi je, druga sestrična je, ne znam, u Deutsche Telekom u Bonu u direktorica. Znači, ja sam odvjetnik. Znači, šta vam želim reći? U prirodnom smislu, oni su opljačkali svu baštinu koju je ta obitelj imala i to je bilo jako nepravedno. Ali, kroz određene trud, učenje, milost Božju, baština se vratila i umnogostručila.
I sad kad bi se gledalo za tu obitelj, ta obitelj je utjecajnija i bogatija nego što je bila. To vam govorim kao sliku onoga što želim reći u duhovnom. Ne potječemo svi iz istih obitelji i uopće nije potrebno da se na bilo koji način uspoređujemo. Moji najbolji prijatelji i braća s kojima sam odrastao imali su takve startne pozicije u svom životu koje su bile takve da ne bi niko pet para stavio na njih da će oni u životu išta uspjeti. A ja ih smatram izuzetno uspješnima kao Božje ljude, kao one koji služe u kraljestvu Božjem. Jedan od njih je moj prijatelj Tomica. Znači, jako, jako, jako težak start, ali Bog mu otvorio oči za baštinu, on je ušao u nju, povjerovao je, danas je propovjednik, pisac knjige, muž, otac, znači, Božji čovjek na koga smo ponosni. Dakle, Bog ima neraspakiranu baštinu za svakoga od vas. Ti nisi jado. Ti ne ovisiš od svojih otaca baštinjenom jadnom životu, amen, koji su ti ostavili, amen, nego u Isusu Kristu imaš tako neopisivo bogatstvo slave. Amen. Ali još nisi ni ušao ni u dz, još nisi ni liznuo šta to znači. A to se ne odnosi na imovinu. Može se odnositi i na imovinu, ali to se prvenstveno odnosi na identitet, na dostojanstvo, na karakter, na darove, na sposobnosti u Kristu Isusu, jer svakom pojedinom od nas je razdijeljena milost kako je Bog htio dati. Jednome je dao za ovo, drugome je dao za ono i jednostavno to nema kraja. Ovdje, među ovih 300 ljudi, ovdje je takva bomba da ovo neko hoće pustiti van iz ovog ograničenog područja, da se stvarno radi ono što nas je Bog poslao raditi. To je vojska, dovoljna, gideonska, 300 ljudi dovoljno za sve. Za sve. Za sve. Važno je da nam Bog otvori oči. Amen. Moli se, ako ne vidiš to, moli se, Bože. Moli se odmah sada, ne čekaj kasnije. Moli se odmah sada. Bože, otvori mi oči. Otvori oči moga srca. Prosvijetli me, daj da vidim šta ti sve imaš za mene. Ne želim se zadovoljavati mrvicama. Ne želim imati 5% od onoga što ti želiš da ja budem. Ja, koliko sam ovdje ljudi upoznao koji su takvi fenomenalni ljudi. Uživam se družiti s njima. Kad vidim njihove darove. Znači, ja stvarno uživam punim plućima jer to, ja to nikad ne bi mogao. Ja to nikad ne bi mogao. I zbog toga dajem Bogu slavu. Amen. Oslobađanje zarobljenika. Ako ostanete u mojoj riječi, uistinu moji ste učenici. Upoznat ćete istinu i istina će vas osloboditi. Znači, ajmo se vratiti na križu Golgota. Je učinjeno sve što je ikada u povijesti trebalo biti učinjeno da bi ti bio potpuno slobodan čovjek. Znači, njegovim ranama mi smo ozdravljeni od naših bolesti. Amen, amen. On je umjesto nas, ne samo uzeo naše grijehe, on je postao grijeh. On je postao personifikacija grijeha. A grijeh je, to je gore od izmeta, to je najprljavije i najgore nešto u cijelom svemiru. Znači, ne postoji ništa smrdljivije, gadljivije, ružnije, odvratnije od grijeha. I on je postao grijeh umjesto nas. Da bi nas potpuno oslobodio od vlasti grijeha. On nam je dao moć i vlast da gazimo zmije i štipavce, moć nad svom neprijateljskom silom. Ne nad nekim gušterčićima, nego nad svim demonskim silama. On je kome? Nama kao Kristovom tijelu. To ne znači da ti, Baja, možeš istjerivati sve demone, pa ćeš ti sad doći reći, ja sad zavezujem sve demone nad Balkanom i u Isusovo ime, i evo, ti si riješio ovoga, narodni heroj, ti si riješio ovoga. Ne ide to tako. Nego Kristovo tijelo zajedno ima autoritet na području kojim je dodijeljeno da radi. Znači, ti pojedinačno imaš autoritet da gaziš u svom životu, a teritorijalno, na području gdje propovjedamo evanđelje, crkva ima autoritet da se izbori da radosna vijest dođe do svakog stvorenja. Da bi mi bili slobodni, znači da bi ovi okovi, kojima je Mika govorio, da bi okovi bili s naših ruku skinuti, da bi lanci spali, njegove ruke su bile probodene. Znači, to nije džabe.
plaćena. Zašto to govorim? Zato da ju cijenim. Kad se neko potrudi i napravi fino jelo, meni uvijek žao da se baci. Jel vama to žao? Recimo, ako smo pekli janjetinu, pa da sad neko kaže, a dao, nema veze, ovo ostalo par komada, na ovo to ćemo baciti. Nema baciti. Nema baciti janjetinu. Nešto, žmrl, dvrl, dvrl, ajde. Ali nemoj baciti janjetinu. Imamo mi janje, od kojeg se ni jedan komadić neće baciti, nego ćemo sve uzeti. Sve što je on skupo platio, mi ćemo uzeti i primijeniti na svoj život. Amen. Radosna vijest siromasima. Poznata vam je darežljivost našeg gospodina Isusa Krista. Iako bogat, radi vas posta siromašan, da se vi njegovim siromaštvom obogatite. Čuli ste ovaj tekst puno puta, možda će ga neko tumačiti ovako, onako, ja ga sad neću puno razlagati, ali želim vam reći ovo. Mi se prvenstveno obogaćujemo njegovim siromaštvom. Ne njegovim bogatstvom. A to je kada je on opljenio sebe. Od on koji je bio božanske naravi, on je sebe opljenio. Učinio se siromašnim za ono što on stvarno jest, a to je Bog. On se je odrekao toga da bi u tijelu čovjeka, i to u tijelu čovjeka koji je osuđenik na smrt, i to osuđenik na smrt s najsramotniju, najjadniju, najbjedniju, najstrašniju, najmučniju, a to je smrt razapinjanjem na križ, nama donio pobjedu, bogatstvo, života vječno. Amen. Ali jednako tako, trebamo se čuvati da kao kršćani hodamo u mentalitetu siročadi. Znači, mentalitet siročadi je otprilike ovaj. Ili, ja sam siromašan i takav ću uvijek i biti, jer šta ću, ja sam takav. Ili drugi, sve ću s ovih 10 prstiju. Jer siroče nema tatu koji mu je nešto išta ostavio u životu. I on je navikao da sve što je stekao, stekao je što je nekom razbio zube, nabio lakat, ukrao, oteo i on tako dalje ide i u kršćanstvo. Muči se i svojim silama pokušava nešto sebi priskrbiti, iako mu je otac priskrbio sve. Kaže, sine moj, ti si uvijek sam i sve moje je tvoje. Ali se trebamo veseliti što je sad to i od ovoga, što je došao novoga. I od ovoga, i od ovoga. Jer ima dovoljno u kući oca moje. Neće ti on ukrasti tvoje. Ti imaš sve svoje. Razumiješ? Kada dođe novi brat, on ti neće ništa uzeti. Ima i za tebe i za njega. To je puna kuća riznica svega što je Bog pripremio za nas. Aleluja. Dajmo mu opet jednu slavu. I četvrta stvar, zadnja stvar, oproštenje dugova. Nekad se govori kao, ali nije to samo da ti je Bog oprostio i tako. Čekaj samo malo, ajmo mi malo stati na to Bog sve oprostio. Ajde se sjeti šta ti je to sve Bog oprostio. Zar je to malo? Nemoj mi da se sjetiš. Jel razumijem? I ne samo što ti je oprostio dok si bio grešnik, nego ajde se sad sjeti šta ti je Bog sve oprostio kao kršćanin. Tu nam kaže, gospodine, ako moj brat zagreši protiv mene. Evo sam htio predložiti, Oliver je rekao da se ne smijemo tetovirati, možda s flomasterom, ili na majicu bar. Evo, ova mi se sviđa. 70 puta 7. Evo, kao čuvari, jel možemo to uzeti kao svoj moto? Može. Koliko mi praštamo kao čuvari? 70. Ne, 70 puta 7. Znaš kako ti je bolje? Bolje ti je bez rezultata. Jer imaš ovi koji ne znaju to ni izračunati. Samo nek on zna da je to nešto komplicirano i puno. Koliko puta trebaš? Pa nešto ono puno treba računati. Bolje oprosti pa uračuna to je. Koliko puta si oprostio bratu ove? Pa 276. Brojim still counting. Ti ćeš brojati 276. Znači koliko puta? Bezgranično. Bezgranično jer je Bog nama oprostio bezgranično. Naravno, teološko tumačenje je da trebamo izračunati 490, ali 491, e vala, nećeš više. Ovdje sam te čekao, pukao mi je film, dosta mi te 491, nema više. Rekao je Isus dragi, tako. Šta hoću reći? Iako je nama puno oprošteno, mi smo pozvani
da oprostimo drugima sve. Braći i nebraći. Zahvalnima i nezahvalnima. Pravednima i nepravednima, dobrima i zlima. Drugim riječima, sorry, oprostite, ali ne možeš biti radosni kršćanin ako ne želiš nekome oprostiti. Imaćeš jedan žulj u svom životu koji će te uvijek smetiti. I kad god odeš duboko u molitvu, Bog će ti uvijek govoriti, moraš oprostiti onom bratu. Ali dobro, Bože, možemo neku sad drugu temu, evo ja te sad molim za posao i to. Može, ali moraš oprostiti onom bratu. Bože, ja bi ti evo sa ženom da se ispili. Može, evo pomoći ti, ali moraš oprostiti onom bratu. I uvijek ćeš se mučiti. A znaš šta? Oprostiš tom bratu i oslobodio si sebe. Oslobodio si njega, oslobodio si sebe. Oprosti drugom čovjeku. To ti je prvenstveno za tvoje dobro. Tako si uštediš rak. Moždani. Ko zna šta? Otpusti, bratić. Batali. Evo ja vas pozivam večeras. Da večeras šta god kome imaš da oprosti. Da zauvijek oprostiš. I pare, i jare, i dugove, i povrede, i izdaje, i zle glasove, i odbacivanje, sve. I odeš odavde kao slobodan čovjek. Gdje si bio? Bio sam na jubileju. Šta ti se dogodilo? Pa evo, sve je krenuo iz početka. Bio sam dugo kršćanin, trudio sam se, pa sam se zamorio, ali došao sam na jubilej. I evo, sad sam opet na početku. Top. Najvažnija istina, zato sam vam rekao da imam samo jednu propovijed. Jubilej nije timing. Jubilej je osoba. Jubilej nije što. Jubilej je tko. Jubilej je Isus Krist. Dajmo mu slavu. Je danas govorio kako je započinjao jubilej. Jubilej je započinjao na jedan drugi blagdan. Jubilej je započinjao nakon 49 godina Jom Kipurova na jedan taj sljedeći Jom Kipur. Jom Kipur je dan pomirenja. Židovi za Jom Kipur uzmu papir, napišu svoje grijehe i bacaju ih u more. I citiraju ono: na dno mora baci naše opačine i grijehe, sa naših nemoj uopće sjećati. Ok? Znaš šta je problem s morem? Grijesi isplivaju. Mi imamo bolje od mora. Naši grijesi, naša zadužnica, naša krivnja, naša lista je zabijena na križ. Odakle nikad više neće isplivati. Amen? Naši grijesi su jednom zauvijek plaćeni, izrečeno je, svršeno je i više nikada neće isplivati natrag. Ako isplivavaju natrag, onda to ronioc vadi, a ronioca pošalju u Isusovo ime, neka ide dalje roniti. Znači, Sotona ti dolazi sa starim papirima, ti mu samo kažeš poništeno. Ne vrijedi papir. U mom poslu, kad papir ne vrijedi, džabe ti je. Ti možeš mahati s papirima, ali to je zastarjelo je. Zastara, sorry. Ali ja tražim zastara. Ok, ja sam rekao sve što sam želio reći za sada. Pozivam moju braću koja će moliti s vama, jer smo rekli, važan je Bog, važni su glasnici, važna je istina i važna je tvoja vjera. Evo, ne znam šta je tebi Bog govorio. Ja sam namjerno govorio u formi švedskog stola. Ono što si čuo za sebe, sad ćemo prvo to svi zajedno moliti, a nakon toga ćemo ispuniti uvjet koji nam stoji u Novom Zavjetu da dvojica ili trojica molimo zajedno u Isusovo ime. I gdje smo zajedno u dvoje ili troje u Isusovo ime, Gospodin je s nama. Pozvat ću za to vrijeme, nek dođe tim za slavnje, pozvat ću moju braću koja će služiti moliti za vas, neka dođu, a za to vrijeme idemo ustati i molit ćemo svi zajedno. Jel možemo moliti? Jel možemo moliti? Može. Ajde, idemo zatvoriti svoje oči. I ono što je tebi Bog govorio, o tome malo popričaj s njim. Znači, sigurno ima barem jedna stvar, barem jedna
mala stvar koju je Bog govorio u tvoje srce. Idemo popričati s Bogom o tome. Ja ću voditi molitvu, molimo zajedno, onda nakon toga ćemo vas pozvati da dođete ovdje. Može neko tamo stati gdje ima više mjesta isto, da ovdje ne radimo gužu. Evo, tamo, lijevo, to. Hvala. Evo, idemo zatvoriti svoje oči. Slavimo te, Gospodine Isuse Kriste, ti si naš jubilej. Mi ne gledamo na sad za jubilej, ne gledamo na kalendar na jubilej, mi gledamo u križ koji je svršeno i riješeno sve za naše živote. Gledamo u tebe uskrsnuloga, gledamo u tebe koji si uznesen s desna na nebesima veličanstva, tebe koji vladaš, kojem je podloženo sve pod njegove noge. Veličamo te, kralju kraljeva i gospodaru gospodara. Mi želimo ući u puninu u naše baštine. Oče, mi molimo da otvoriš naše oči, oči našega srca, da vam pomogneš da u duhu možemo vidjeti što sve stoji neraspakirano, a što si nam darovao. Da možemo vidjeti šta je to u tvom narodu što stoji za nas, što možemo primiti. Da možemo dobiti potpuno oproštenje naših dugova. Da mi možemo druge osloboditi od sebe, od svojih očekivanja, od svog zamjeranja, od krivnje, od straha. Da možemo biti slobodni, da možemo svako na ovom mjestu biti oslobođeno od zlih navika, ovisnosti, strahova, krivnje, maltretiranja đavolskog u ime Isusa Krista. Oče, mi molimo, Bože naš, da pomogneš svakome onom koji se muči s parama, s novcima, s poslovima, sa dugovima, da ima jedan reset, da mu ti pokažeš put kojim će izići iz toga, da mu daš nekog brata koji je mudar, koji će ga savjetovati, koji će mu pomoći kako da ide van, koji su prvi koraci, šta napraviti, kako da dođemo, Bože moj, da ne živimo kao jadni ljudi, potlačeni ljudi, poraženi, da naši umovi ne budu pomućeni od teškog ropstva, nego da budemo ljudi čiji su, nad kojima je otvoreno nebo, aleluja, nad kojima je otvoreno nebo. Mi proglašavamo na ovom mjestu otvoreno nebo. Gospodin Isus Krist na prijestolju, izliče Duha Svetoga, djelovanje Božje u Isusovo ime, aleluja. Slavimo te, Bože naš, slavimo te, nastavite, braću, molite, evo, možete moliti, molite dalje svojim riječima za sebe. Idemo moliti. Digni glas Bogu. Nemoj šaputat, nemoj meditirat, nego moli. Moli. Molimo, molimo. Slava tebi, Isus. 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 Slava tebi, Kriste. Slava tebi, Kriste.